U zadnje vrijeme svjetskim medijima dominira tema Epstein i njegov otočić za vođenje ljubavi. Naravno, u tome je sudjelovao jako velik broj ljudi, međutim značajan broj tih imena uopće nije spomenut. Zanimljivo je da je njegova suradnica Maxwell dobila 20 godina zatvora i uopće nije spomenula niti jedno, u presudi se ne spominje niti jedno ime. To pokazuje da cijela zapadna struktura koja stoji iza toga, a to je vrlo duboko, u stvari pokušava cijelo vrijeme kontrolirati štetu. Znači da cijela ekipa koja je obučena do maksimuma za krizni menadžment jednostavno radi najbolje što može, ne bi li se ta afera što prije skinula s dnevnog reda. Jedan od pokušaja u tom smjeru je bio i komentar aktualnog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa da valjda postoji nešto drugo čime bi se mi sada mogli baviti i trebali baviti, a ne s time. Naravno, on je tamo spomenut x puta, još nekoliko predsjednika, imate i Clintona koji je spomenut dole, imate ovi mogule koji su kao financijski moguli, kao samostalni, međutim to je samo jedan od dijelova države, recimo jedan je Musk, jedan je Bill Gates, međutim imate ih jako puno. Međutim, u čemu je bit cijele priče? Za takvu strukturu potrebna je ozbiljna priča ozbiljnih obavještajnih zajednica. Ovdje se sad prepucavaju da li je on bio Mossadov agent, da li je on bio ruski agent, da li je on bio MI6 ili da li je bio CIA. Međutim, činjenica je da je u ovom slučaju se vidi da to nije bila samo jedna obavještajna zajednica, nego više njih koje su na taj način pokušavale kontrolirati situaciju sa vodećim ljudima u svijetu i na taj način ih prisiliti što direktno, što indirektno, što ucjenom da urade upravo ono što se od njih očekuje. Britanska kraljevska obitelj, vidjeli smo ko je gazda kad je Trump došao u posjet Charlesu III, onda je ispalo da je kao mali od kužine britanski premijer. Međutim, nakon toga su se stvari počele odmotavati. Britanska obitelj, iako je bilo više pokušaja njihovog nekadašnjeg princa Andrewa, sad je ostao i bez tih svih titula i morao odseliti tamo gdje je jadan naporno se živio i mučio desetljećima. Morao odseliti, ali su mu uzete sve njegove titule koje je on imao. On se čak i u jednom trenutku i nagodio da se njegovo ime ne spominje, isplatio je nepoznatu svotu novaca, međutim ta afera se nastavila dalje. Ta afera ide vrlo duboko i pokazuje kako suvremeni svijet u koji smo se mi zakiljali, demokracija, ljudska prava i tako dalje funkcionira. Vidi se da cijela ta zapadna hemisfera, ali ne samo zapadna hemisfera, nego i značajan dio istočne funkcionira isključivo putem ucjena. Prema tome, kad je ta afera izbila prije 10 godina, onda je to zataškano, međutim s njim se normalno nastavilo raditi kao da se ništa bitno nije dogodilo. I onda kad je sad zadnji puta afera izbila, onda je on završio kao u zatvoru, u New Yorku, u centralnom zatvoru i kao on je napravio samoubojstvo. Mi nemamo apsolutno nikakav dokaz da je napravljeno, da li se radilo o samoubojstvu, u ubojstvu ili kao treća opcija koja se pojavljuje zahvaljujući njegovim razgranatim vezama i njegovom utjecaju i njegovom radu za one koje je zadužio, bez obzira da li je to MI6 i da li je to CIA ili Mossad ili KGB, to je ne više KGB nego FSB, jer oni su se podijelili na FSB i SVR nakon raspada Sovjetskog saveza, znači na unutarnju i na vanjsku obavještajnu. To znači, postoji naravno mogućnost da on negdje drugdje na sigurno. Na kraju, kad ste vidjeli ove afere oko Zelenskog, jedan od glavnih likova se pojavio kao nestao i nakon toga se pojavio Izrael. Jednog dana prije ili kasnije će se saznati da li je Epstein stvarno ubijen, da li je bilo samoubojstvo ili je slučajno završio na nekoj destinaciji gdje uživa plodove svoga dosadašnjeg rada, zato što sa dokumentacijom s kojom on raspolaže može ucjenjivati na svim razinama i prisiliti ljude da ne govore ništa protiv njega, čak i da svoje iskaze koje su prije dali da povuku. Ili čak i ako se ti iskazi pojave, da se jednostavno to ignorira kao da se ništa bitno nije dogodilo, bez obzira o čijem se pravosuđu radi, da li se radi o američkom pravosuđu ili bilo kojem drugom pravosuđu. Ono što je važno napomenuti, sličnu priču tako smo imali svojevremeno i sa velikom akcijom američkih specijalaca u Pakistanu kad su kao eliminirali
Bin Ladena. Mi nismo vidjeli ni Bin Ladena ni živog tada, ni mrtvog, a nismo vidjeli ni poslije. Prema tome, to može biti čisto jedan sitni detalj kako da se osoba koja je zadužila određenu obavještajnu zajednicu da se skloni i da nastavi svoj život negdje drugdje. Takozvani život zaštićenih svjedoka nije ništa neuobičajeno u Sjedinjenim Američkim Državama, to i druge države rade. Prema tome, one se više manje ne odriču svojih ljudi, nego te ljude drže i dalje pod kontrolom. Imate i sada zahtjeve njegove suradnice koja se nalazi u zatvoru da će ona reći istinu, naravno to je pod upitnikom ili pod velikim navodnicima kakva je to istina ako dobije amnestiju od aktualnog predsjednika Donalda Trumpa. To znači da će ona najvjerojatnije reći ni Clinton ni Trump nisu krivi, mnogi drugi koji se spominju tamo, i na taj način da izađe na slobodu. Jer ona je osuđena na 20 godina zatvora, to je jako dugo vrijeme. Međutim, naravno, ona je odbila surađivati tako dalje kao sa istražnim organima, neće reći ništa dok se ne dogovori. Međutim, zanimljivo je da su te iste Sjedinjene Američke Države formirale jednu bazu u Guantanamo Bayu koji se nalazi na teritoriju koji Amerikanci smatraju svojim, ali to je integralni teritorij Kube s kojeg se oni nisu povukli, iako su se krajem prošlog stoljeća još trebali povući po ugovoru koji je postojao iz nekih davnih vremena prije nego što je na Kubi pobjedila ekipa koja se nalazila oko Fidela, Raula Castra i Che Guevare. Međutim, nisu se povukli, ali tamo su oni imaju specijalan tretman prema ovim svojim zatvorenicima koji u stvari uopće tamo nisu priznati kao ratni zarobljenici, nego su oni na njih Sjedinjene Američke Države su složile sustav tako da ne podliježu ženevskim konvencijama, nego su mučeni na razne načine da bi se dobila priznanja od njih. Prema tome vidi se kako postoje i tu dvostruka mjerila. Jedna priča je za one koji su kao bili neprijatelji Sjedinjenih Američkih Država, a ovdje je neko drugi koji ima određenih ekipa, to jest elita američka i ne samo američka, nego i izraelska i britanska imaju određene interese koje treba zaštititi i na taj način ta gospođa ili gospođica koja se nalazi u zatvoru, Maxwell, ona jednostavno ne treba na ništa odgovarati, nego ona preko svojih odvjetnika se dogovara kako će odraditi taj posao ili neće odraditi taj posao. Činjenica je da je ova afera pokazala na način na koji funkcionira elita, kako se velika većina drži u podređenom položaju i kako za neke zakoni vrijede, a za neke ljude apsolutno zakoni ne vrijede, bez obzira u koje zločine su umiješani. A ono što bi također bilo zanimljivo, koliko je te djece nestalo, koliko je te djece ubijeno, koliko je to djece prodano dalje u takozvano seksualno roblje, ali da ni Hrvatska ne bi baš bila izvan cijele priče, bilo bi vrlo zanimljivo vidjeti koliko djece u Hrvatskoj, od djece koja su dovedena, to jest usvojena iz Afrike, koliko od te djece sada već ljudi nedostaje, gdje su otišli, šta rade, što se s njima dogodilo. Zanimljivo je da recimo su ljudi u zadnjem tom pokušaju koji je bio i ostvaren je, čak je i hrvatska vlada i veliki ministar vanjskih poslova su poslali kombije da pokupe djecu kad su doletili iz Afrike jer su sletili u Ljubljansku zračnu luku. Bilo bi vrlo zanimljivo vidjeti kako su ti ljudi dobili dokumentaciju, jer gledajte vi, da biste dobili državljanstvo morate podnijeti određeni zahtjev, pa to traži neko određeno vrijeme, pa traži neke određene uvjete i tek nakon osnovu toga možete dobiti putovnicu. Međutim, to je ovdje jako brzo bilo riješeno u Zlataru. Afera u Zlataru je zataškana na način da su tamo tajnice bile i ove tipkačice su bile krive, niko drugi. Međutim, zanimljivo je bilo, već sam govorio već jedanput o tome, bilo bi stvarno zanimljivo vidjeti gdje su ta djeca danas i koliko te djece nedostaje od onog broja koje su došle živjeti u Hrvatskoj sa hrvatskim papirima.